Posle kraha veze sa zvezdanom, na red došao remont. Rešila da popravi izgled i usnimila se iz ordinacije i evo šta će da radi. Bivša zadrugarka i kako pojedini mediji spekulišu novokomponovana pevačica, Anđela Đuričić svakodnevno svoje fanove obaveštava o svim aktuelnostima iz svog života, pa je tako učinila i danas. Ovog puta, objava koju je podelila u okviru svog Instagram storija, bila je za pojedine pratioce uznemirujuća, jer je fotografija usnimljena u doktorskoj ordinaciji. Ubrzo se saznalo i zbog čega je posjetila to mesto. Svima je evidentno da je Anđela lepa i negovana devojka. Redovan je posjetilac frizera, kozmetičara i ostalih salona koji njenu lepotu održavaju na visokom nivou. Ona se uputila u jednu popularnu estetsku ordinaciju koja se bavi ulepšavanjem i uređivanjem lica i tela. Tako su glasine o njenom lošem zdravlju pale u vodu. Anđela je zapravo odlučila da poveća usne, te uskoro očekujemo njen novi izgled,